Poštovani predstavnici medija, hvala vam na odazivu i sada vas pozdravljam u ime gradske organizacije SDP-a. Kao što znate, ja sam Goran Perović Mungos i na dužnosti sam povjerenika SDP-a za gradsko područje Ploče. Započet ću izlaganje s biljnim izvješćem aktivnosti za 34 mjesna odbora za 2015. godinu. 379 održanih sjednica vijeća mjesnog odbora, 1464 točaka dnevnog reda, 5 mjesnih zborova građana, 418 sastanaka odjelima gradske uprave kulturnim, društvenim i turističkim djelatnicima, 115 sastanaka sa predstavnicima MUP-a, carine, lučke uprave, udrugama građana i školama, 23 ekološke akcije, 117 zdravstvenih aktivnosti, mjerenje tlaka, razna predavanja, DDK, 24 akcije vezane uz održavanja razvoj najljepših okućnica i sl. 199 kulturnih programa, izložbi, koncerta i sl. 112 sportskih događaja, turnira, natjecanja i sl. 73 akcije namijenjene najmlađima, likovne radionice, igraonice, sportski turniri. 34 prigodna događaja vezana uz djeda Božićnjaka, Svetog Nikolu i sl. 28 organizacija dana mjesnih odbora. 8 izdanih informativnih kriterija. Sveukupna financijski rashodi za 34 mjesna odbora za 2015. godinu iznosi 2.614.320 kuna i 8 lipa. Nažalost, ovo nije zbirno izvješće rada mjesnih odbora grada Zadra. Ovo je zbirno izvješće jednog drugog hrvatskog grada gdje vlada izuzetna suradnja i podrška između građana vijeća mjesnog odbora s jedne strane i gradske uprave i gradonačelnika sa druge strane. Suživot i kvaliteta življenja na području tih mjesnih odbora i u tom gradu, kao što vidite iz gornje pridruženih podataka, temeljito je organizirana i uređena tako da pruža svojim mještanima i sugrađanima razvijen društveni život sa zavidnoj razini. Za svakoga u tom gradu ponuđeni su sadržaji kako na sportskom, kulturnom, tako i na vjerskom i socijalnom nivou. U tom gradu građani mjesnih odbora pita se za njihovo mišljenje i ono se uvažava. Naime, oni predstavljaju okosnicu razvoja svoje sredine, pa tako i svoga grada. Ako mislite da je to u potpunosti zasluga vijećnika mjesnih odbora, niste u pravu. Vijećnici mjesnog odbora imaju vodeću ulogu u organizaciju suživota u mjesnim odborima. Okosnicu uspjeha sačinjavaju razna tijela građana, okupljene u zajedničkim radu na sportskom, kulturnom, socijalnom, vjerskim i drugim nivoima. Da bi poticali pojedince i grupe građana u društvenom radu, istaknutim građanima i raznim pravnim osobama, mjesni odbor dodjeljuju godišnje prigodne zaklonice i pohvale. Volio bih da i u našem gradu mjesni odbori funkcionira na takav visoki organizirani nivou. Nužno je redefinirati njihovu ulogu kako bi mogli samostalno organizirati razne aktivnosti i na taj način omogućiti svojim mještanima bolju, kvalitetniji život. Predsjednica gradske organizacije SDP-a, gradska vijećnica i saborska zastupnica gospođa Sabina Glasovac poslala je službeni upit temeljem članka 50 stavka 1 statuta grada Zadra gradonačelniku Božidaru Kalmetu o radu mjesnih odbora u 2015. godinu. Odgovor gospodina gradonačelnika glasi, citiram: mjesni odbori grada Zadra dostavili su za 2015. godinu izvješće o usvajanju pravila o radu mjesnih odbora, a izvješća o radu nisu dostavljena shodno tome što je za minule godine, uključujući 2015. godinu, nisu ni isplaćivana sredstva za vijeća mjesnih odbora. Zatvaram citat. U idealnom proračunu grada Zadra za 2015. godinu osigurane su sredstva u visini od 50.000 kuna namijenjena mjesnim odborima grada Zadra. A kao što je vidljivo iz dopisa gospodina gradonačelnika, ista nisu prema minimalno upućena za rad mjesnih odbora. Sva aktivnost svih 36 mjesnih odbora grada Zadra u 2015. godinu sastojala se o tome da su usvojila pravila o radu mjesnih odbora. Nisu smogli snage da usvoji poslovnik mjesnih odbora,
pa mi kao dugogodišnjem vijećniku i predsjedniku mjesnih odbora nije jasno u kom pravcu, kako su vođeni i oni malobrojni sastanci. Čini se da gradonačelniku gradskoj upravi vladajućima u gradskom vijeću nije stalo do razvoja mjesnih odbora, izgleda da smanjujući manevarsku mogućnost rada mjesnih odbora žele smanjiti angažiranost svojih sugrađana u mjesnim odborima, uključujući u lokalne politike na mikronivou. Da bi postigli kvalitetan život dostojan urbanog, kulturnog, sportskog, socijalnog, osjetljivog građanina u mjesnim odborima trebalo bi broj 1. Izvršiti decentralizaciju mjesnih odbora od strane gradske uprave i gradonačelnika grada Zadra i dati im veće ovlasti. Pod 2. Omogućiti dostatno financijska sredstva da mogu ostvariti planove i programe unutar mjesnih odbora. 3. Dati veću važnost zboru građana i u ključnim pitanjima uvažiti njihovo mišljenje. 4. Razvijati toleranciju i prihvatiti dobre ideje neovisno o stranačkoj i drugoj razvojnoj poziciji. Pod broj 1. Podrazumijevamo da se mjesni odbori decentraliziraju kako bi predstavnici mjesnih odbora, odnosno njihovi izabrani vijećnici mogli štititi interese i potrebe svojih građana, te eventualno spriječiti ekološke, kulturne, zdravstvene i sportske devastacije u svom mjesnom odboru. Pod broj 2. Dio sredstava koji građani uplaćuju kroz svoje razne poreze, prireze i davanja u okviru proračuna grada trebalo bi prenamijeniti financiranjem projekata mjesnih odbora, to za manje komunalne zahvate, za kulturni, sportski i društveni suživot građana u mjesnim odborima. Pod broj 3. Iako građani svojim pravom glasa imaju pravo birati i biti birani u vijeće mjesnog odbora, dodatno mi se mora omogućiti da svoje nezadovoljstvo radom istoga mogu ostvariti na zboru građana ili potpisivanje peticije i traženje izjašnjavanja o povjerenju vijećnika mjesnog odbora putem referendumskog pitanja. Ne želimo otuđenog građanina koji se osjeća kao stranac u prostoru u kojem živimo. Želimo vratiti dostojanstvo građanima grada Zadra da se osjećaju poštovani, vrijedni i zadovoljni. Želimo da se tim pojača osjećaj pripadnosti našem gradu. Želimo da građani svojim zalaganjem i radom pridonese sveopćem stanju dok stanju života u našem gradu. Priliku za promjene našim sugrađanima će već ove godine na preostaćim lokalnim izborima. Dajući nam povjerenje, izgradit ćemo grad po mjeri čovjeka i naš grad neće pripadati samo njima i samo njihovim odlukama, već svim našim građanima. Hvala.